Žene su hrabrije u pokretanju vlastitog biznisa. Kroz specijalizirani program Europske banke za obnovu i razvoj sada mogu i lakše doći do financijskih sredstava. Uloga žene u gospodarstvu i društvu se mijenja i promjene su vidljive i u Hrvatskoj gdje one sve češće pokreću vlastiti posao. U ukupnom broju malih i srednjih poduzeća žene kao vlasnice takvih poduzeća sudjeluju s oko 25%. Žene u Hrvatskoj u poduzetništvo najčešće kreću iz nužnosti i to u dobi od 35 do 44 godine. Više razmišljaju, ali su hrabriji od muškaraca kada trebaju pokrenuti posao. Kako bi lakše došle do novca, od sada im se nudi specijalizirani program Europske banke za obnovu i razvoj. Što se tiče potencijala, da stvarno jako puno potencijala imamo i kad se žene uključe u poduzetničke pothvate, da su jako uspješne. I zato je važno osiguravanje te jedne šire infrastrukture. Međutim, kad gledamo samu poduzetničku aktivnost, u Hrvatskoj je ona ipak dominantnija kod muškaraca nego kod žena i čak je to izraženije nego u Europskoj uniji, tako da u Hrvatskoj je na jedan poduzetnički pothvat žene je 2,24% više muškaraca aktivno nego u Europskoj uniji gdje je taj prosjek nešto niži na 1,86%. Hrvatska poštanska banka ugovorila je prošle godine financijski paket s Europskom bankom za obnovu i razvoj u sklopu kojeg je i financiranje poduzetnica. HPB ima i vlastite kreditne linije za projekte koje pokreću i vode žene, a kroz novi model podrške poduzetništvu surađuju s partnerskim institucijama i educiraju klijente. U narednom periodu naša dugoročna strategija da se pozicioniramo kao banka za malo i srednje poduzetništvo. Uključujemo sve grane djelatnosti, financiramo sve kvalitetne i profitabilne projekte. U ovome trenutku i za budućnost imamo jako dobru posloženu ekipu, imamo 11 regionalnih centara. Dobro smo ekipirani u svim regionalnim centrima, ostvarujemo strateške suradnje i sa EBRD-om kao što možete vidjeti, sa HAMAG-om, sa HBOR-om. U interesu nam je da promoviramo sve kvalitetne projekte i da pomažemo razvoju hrvatskog gospodarstva, smanjenju zapošljavanja, smanjenju nezaposlenosti i u konačnici to je naša dužnost i obaveza kao hrvatske banke, kao najveće hrvatske banke u hrvatskom vlasništvu. Prostora za poboljšanje poduzetničke klime poduzetnica svakako ima, a kako bi se poslovanje još više unaprijedilo, treba poticati izvrsnost u poslovnim planovima i odlukama ne samo žena, već i muškaraca.